U petak smo pratili otvorenje Hrvatskog doma u Subotici koje je u cijelosti financirala hrvatska vlada. Premijer Plenković prvi put u mandatu posjetio je Srbiju, sastao se s hrvatskom zajednicom i sa srbijanskom premijerkom Anom Brnabić. Poslane su poruke dobrosusjedskih odnosa. Položaj hrvatske manjine u Srbiji, odnos Zagreba i Beograda, naša je tema razgovora, a s nama je iz Subotice srbijanski ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Tomislav Žigmanov. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Pozdravljam sve one koji vas gledaju. Odnosi Zagreba i Beograda dugogodišnja su nam tema. Dakle, to je odnos koji je opterećen nizom zategnutih situacija, prije svega zbog neriješenih otvorenih pitanja, zbog evo, nekih poruka koje se svako malo čuju u državnom vrhu. Mogli bi sad tu govoriti i kako tome pridonosi i medijska slika i neke objave. Je li ovaj događaj u petak bio, prema vašoj procjeni, početak neke evo, relaksacije odnosa? Cijelu ovu godinu bilježimo i događaje i poruke koje idu u tome smjeru. Naime, od posjeta ministra vanjskih poslova Republike Srbije Ivice Dačića 6. siječnja i njegovih razgovora na margini božićnog prijema Srpskog narodnog vijeća sa ministrom vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordanom Grlićem Radmanom, pa sve do danas svjedoci smo u tih nešto manje od 6 mjeseci cijelog niza susreta na visokoj i najvišoj razini, što je u proteklih nekoliko godina bilo nezabilježeno. U tom smislu i ovaj događaj u Subotici jedan je u nizu kontinuiranog susretanja predstavnika dviju država na najvišoj razini koji se odvijaju u jednom pozitivnom ozračju gdje su vidljive uloge i predstavnika manjinskih zajednica kako Hrvatske u Srbiji, tako i Srpske u Hrvatskoj i smatramo da nakon nekoliko godina zastoja i izostanka bilo kakve institucionalne komunikacije između predstavnika vlasti dviju država, sada svjedočimo da se ta komunikacija odvija, a da su poruke koje se šalju nakon tih sastanaka one koji nas hrabre da možemo gledati da unatoč otvorenim problemima, unatoč nesporazumima o tumačenju određenih događaja, unatoč određenim neki puta stavovima koje su suprotni kada su u pitanju određeni društveni proces ili događaj, da se nalazimo na tračnicama koje nas hrabre, kažem, da perspektive odnosa između Hrvatske i Srbije se svijetle. Kad govorimo o bilo kakvom problemu, valjda najgora stvar kad nema uopće komunikacije. Kad govorimo o otvorenim pitanjima, dakle, pitanje granica, procesuiranje ratnih zločina, dobivanja informacija o nestalima iz Domovinskog rata, evo na dane pijeteta, uvijek je to tema, sad će biti naglašeno, dakle, sad će biti sljedeće Oluja, pitanje ratnih šteta, povratka kulturnih dobara. Evo, premijer Plenković je rekao u petak da će pitanje nestalih biti uvijek na dnevnom redu hrvatske vlade, sve dok ne dobijemo podatke i o zadnjem poginulom. E sad, s obzirom na 10 koja su prošla i na sve te zastoje, vjerujete li da će tu biti pomaka? Vjerujem jer je situacija teško održiva. Vi ste vidjeli da je premijer Plenković vrlo jasno govorio o tri vrste tema kojima je bilo riječ, to je tri vrste izazova kada su u pitanju odnosi između dviju država. To je ono što se odnosi na ratno nasljeđe gdje ima cijeli niz pitanja od kulturnog blaga, nestalih, ono što je posljedica osamostaljenja hrvatske granice i tako dalje. Druga tema jeste položaj nacionalnih zajednica, nacionalnih manjina i naravno treća tema jesu europske integracije jugoistočne Europe, to jest uloga Hrvatske kada je u pitanju europski put Republike Srbije. I sve poruke koje smo čuli kada su te tri grupe pitanja koje
su na dnevnom redu bile jesu optimistične jer se Republika Hrvatska postavila konstruktivno, pozitivno na način da će pridonositi da se sva ta pitanja riješe. Naravno da su iskazano određeno iskustvo, određeno očekivanje kada je u pitanju držanje Republike Srbije. I ono što smo čuli od premijerke Republike Srbije kada su u pitanju, kako bih rekao, i okvir, ozračje održavanja ovih razgovora, kada su u pitanju teme koje opterećuju odnose i držanje Republike Srbije spram istih, jeste ono što, kako bih rekao, grije nade da možemo očekivati da će se i ta pitanja početi u institucionalnim okvirima dijaloga početi tematizirati, da se neće poruke, stavovi prenositi putem medija za saborskom ili skupštinskom govornicom, da se neće uključivati ljudi koji dolaze izvan struktura vlasti koji će pokušati onda remetiti, nego da će se u neposrednoj komunikaciji povjerenstava za nestale ući u razgovor i vidjeti što je stanje stvari, što su izazovi, što je ono što se očekuje da se riješi napose kada su u pitanju podaci o mjestima gdje bi se oni koji se još uvijek vode kao nestale, a njih je veliki broj s obzirom na 30 godina od završetka rata, više od 1800 građana se vode kao nestale. Napomenut ću da su među njima i tri osobe hrvatske nacionalnosti sa teritorija Vojvodine koje su nestale tijekom 1992. godine, 1991. i 1992. godine ovdje u Vojvodinu, u mjestu Morović i Sonta. I u tom smislu mislimo da svi svjesni pijeteta spram žrtava i humanog, jako velikog humanog naboja kada je u pitanju rodbina, obitelji nestalih, da moramo uložiti maksimalnu odgovornost i postupati uistinu humano kako bi se taj dio povijesti rata iz 90. godina stavio ad acta na način da se pijetet i zadovoljština kada je u pitanju sahrana, identificiranje i sahrana nestalih, to je poginulih, razriješi na način koji je dostojan civilizacijskih nekih stečevina. Događaj u petak bio je i povijestan za, dakle, hrvatsku manjinu u Srbiji i o tome ćemo posebno razgovarati. Osvrnula bi se samo i na trenutačnu političku situaciju u Srbiji, dakle, posjet i otvorenje Hrvatske kuće, dakle, događa se u vrlo opterećujućem trenutku za srbijansku vladu, budući da dulje od mjesec i pol traje masovni građanski bunt, na ulice izlaze deseci tisuća ljudi koji su se usprotivili nasilju u javnom prostoru, u politici i medijima. Iz vaše perspektive, je li otežavajuće djelovanje u vladi kad postoji ta vrsta društvenog nemira? Postoje napetosti u svakom društvu. Demokracija pretpostavlja da svatko ko je nezadovoljan, ko ima određenu vrstu drugačijeg stava, može iznositi iste na različite oblike, na različite načine, u različitim mjestima. I u tom smislu ne vidim da je, kako bih rekao, preveliki problem, osim možda što se to na neki način želi prenapuhati kada je u pitanju stabilnost vlasti, kada su u pitanju procesi koje vlada Republike Srbije realizira i vodi. Naravno da to nisu svakidašnja iskustva i da se dodatno mora onda voditi računa da se ni na koji način ne sklizi u neku vrstu nereda, ali demokratska društva kao što je srbijansko imaju iskustva, imaju određenu vrstu, kako bih rekao, praksi koje pretpostavljaju i javno iskazivanje nezadovoljstva. Kad govorimo o položaju Hrvata u Srbiji, kao čelnik vojvođanskih Hrvata djelovali ste godinama, onda ste lani postali prvi predstavnik hrvatske manjine u srbijanskoj vladi.
Dakle, kao Hrvat ste zapravo i prvi put na čelu nekog ministarstva u Srbiji. Koliko vam je ta pozicija dala prilike da mijenjate stvari nabolje i evo što biste u dosadašnjem mandatu ocijenili najvećim iskorakom za hrvatsku manjinu u Srbiji? Kao prvo, nalazimo se u institucijama u kojima se donose odluke. Naš glas se čuje i mi pridonosimo, ne samo kada je u pitanju boljitak pripadnika hrvatske zajednice, nego kada je u pitanju društvo Srbije u cjelini i naravno predstavnici drugih manjinskih zajednica, budući da sam ja ministar neposredno zadužen za društveni položaj nacionalnih manjina. Ta vrsta iskoraka vidjeli smo da je donijela određenu vrstu pomaka kada je u pitanju i novi val normalizacije odnosa između Republike Hrvatske i Republike Srbije. Zagreb službeni je to pozitivno cijenio i bio je povodom ili razlogom za događanja susrete na najvišoj razini, čemu čini mi se, mislim da sve strane unutar ovoga okvira mogu biti zadovoljni. I dviju vlade i predstavnici dviju zajednica, i Hrvatske u Srbiji i Srpske u Hrvatskoj, jer je jedna vrsta napetosti, jedna vrsta stalnih nesporazuma stavljena sa strane. Kada je u pitanju sama pozicija Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, neka vrsta stigme, negativne stigme je otklonjena. Počeli smo biti objekti pozitivnih politika, priznanja, uvažavamo se daleko više i daleko pozitivnije unutar prostora javnosti, unutar struktura vlasti i u tom smislu vidimo ovo kao veliki iskorak koji pridonosi boljem položaju hrvatske zajednice na način da nestaje straha, nesigurnosti, ljudi se otvaraju, dolaze, iskazuju svoje interese, nema više toliko neke vrste nelagoda kada se kao Hrvat pojavljujete u javnosti, pri čemu smo naravno svjesni da društveni položaj svake nacionalne zajednice jeste proces na kojem se mora stalno raditi radi unapređenja, da postoji značajni izazovi kada je u pitanju rješavanja određenih pitanja, recimo demokratske participacije ili sudjelovanja u procesima donošenja odluka na svim razinama, ne sudjelujemo još uvijek u lokalnim samoupravama, pitanje veće zastupljenosti u prostoru javnosti, u javnom sektoru, pitanje većeg i kvalitetnijeg ostvarivanja ljudskih prava. To su sve pitanja na kojima mi i dalje inzistiramo u našoj komunikaciji sa predstavnicima vlasti. Važno je da i oni vide da postoji prostora za pomak, da postoji razloga za se određene stvari dodatno rješavaju i u tom smislu i priznanje predsjednice Vlade Republike Srbije da će se dijalog nastaviti, da će se pitanja koja dotiču hrvatsku zajednicu biti na agendi i da će se ona pozitivno rješavati. Od instituta zajamčenog mandata, znači institucionalnog oblika našeg sudjelovanja u zakonodavnim segmentima vlasti, pa do veće zastupljenosti u prostoru javnosti, pa do rješavanja određenih inicijativa, pozitivnog, proaktivnog odgovora struktura vlasti, struktura administracije na naše inicijative kao što je osnutak Hrvatskog školskog centra u gradu Subotici. U tom smislu mislim da se sve ono što je do sada učinjeno može i više nego pozitivno vrednovati. Možemo reći da i moj položaj i prihvat mene kao osobe u vladi je bez ikakvih prigovora, da je prostor slobode za naše djelovanje također nikada nije bio ni sa jedne strane uvjetovan bilo čime i u tom smislu očekuje se, a mi smo na taj izazov i odgovorili, da na jedan predan profesionalni način, posvećenim pristupom radimo na razvoju Republike Srbije, da dajemo svoj prinos kada su u pitanju demokratski procesi na jedan pozitivan način i da u ukupnim odnosima
kada je u pitanju ne samo između Hrvatske i Srbije, nego hrvatskog i srpskog naroda, možemo biti jedan pozitivni, relaksirajući moment koji pridonosi da se i odnosi u regiji pozitivno odvijaju. U tom smislu mislim da beneficije od onoga što sam imenovan u Vladu Republike Srbije mogu imati i imaju svi akteri i u srbijanskom društvu i kada su u pitanju hrvatsko-srpski odnosi, ali i kada je u pitanju evropska perspektiva ovog područja. Kada govorimo o manjinskim zajednicama, uvijek je i to pitanje koliko su sami aktivni. Naravno, ta aktivnost se može mjeriti i izlaskom na izborima i, ne znam, prilikom izjašnjavanja u popisu stanovništva. Kad govorimo o hrvatskoj zajednici, ako se ne varam, riječ je o nešto više od 39.000 Hrvata, ako ćemo gledati prema popisu i izjašnjavanju. Upravo tako. Tri su ključna, kako bih rekao, čimbenika koji određuju vaš društveni položaj i mjeri se putem njih ono što ostvarujete. Jedno jesu društvene političke prilike u državi kojoj živite, posvećenost vladavini prava, razvoju demokracije, razvijenošću manjinskih politika, politika financiranja manjinskih zajednica. Drugi faktor jesu sami odnosi unutar zajednice, njihova unutarnja konstelacija odnosa, posloženost, kadrovska ekipiranost, kvalitete inicijative, vrsta inicijative koje oni provode, kako bi ono što pripada u domenu njihovih legitimnih ovlasti i interesa što bolje bilo artikulirano. I naravno, u situacijama kada manjinska zajednica ima svoju matičnu državu, kakvi su odnosi između domicilne države, države u kojoj se živi i matične države. U tom kolopletu, ta tri faktora, i hrvatska zajednica boravi. Ono što mi možemo konstatirati u proteklih nekoliko dana jesu da su odnosi u hrvatskoj zajednici visoko konsolidirani, da vlada visok stupanj zajedništva i uspostojanje konsenzusa oko ključnih strateških pitanja, da uspješno ostvarujemo mnoge inicijative od izgradnje ovoga objekta od više od 1000 četvornih metara i uspješnog bez jedne mrlje utrošenih više od 1.800.000 eura u protekle 3 godine, da se pokazujemo kao ne samo sposobni, nego vjerodostojni i pouzdani partneri sa onima s kojima sklapamo dogovore, ulazimo u saveze, i u tom smislu mislim da je to važno istaknuti. Naravno da kada su u pitanju izazovi, još uvijek, s obzirom na relativno velike negativne posljedice ili nasljeđe koje imamo, pred nama su izazovi kojima ćemo i dalje biti posvećeni, recimo povećanje omjera obujma djece koji pohađaju nastavu na hrvatskom, naše insistiranje na tome da budemo sudionici u procesu donošenja odluka na svim razinama vlasti, da budemo objekti proaktivnih odnosa administracije, a ne kao do sada neki puta u procesima za sprječavanje i onemogućavanje, administrativnog onemogućavanja ostvarenja našeg interesa. Kada je u pitanju rat, također treba reći da su i Hrvati u Vojvodini bile žrtve ratnih događanja, da je oko 40.000 ljudi moralo napustiti ne svojom voljom prostor u kojem su živjeli, naročito u Srijemu i u Zapadnoj Bačkoj, da je 25 ljudi ubijeno, da još uvijek nemamo memorijske mjesta za memoriranje tih žrtava nevinih, da nemamo komemoracijske prakse i da ćemo u dogovoru sa ključnim instancama vlasti i u tome pravcu nastojati činiti određene korake. Drugim riječima, hrvatska zajednica kao zajednica svjesnih građana hrvatske nacionalnosti, teritorijalno disperzirana, još uvijek sa velikim brojem svojih pripadnika, bit će i dalje posvećena očuvanju svoga identiteta, razvoju svojih perspektiva, konstruktivan, lojalan čimbenik u srbijanskom društvenom, političkom, državnom prostoru sa
vrlo, kako bih rekao, odgovornim djelovanjem kada je u pitanju ne samo boljitak zajednice, boljitak države, nego i kada su u pitanju ukupni odnosi između dvije države. Hrvati u Srbiji do sada nikada nisu bili ni u kom kontekstu remetilački faktor. To nećemo ni biti, nego naprotiv, konstruktivni, pozitivni čimbenici u ukupnom razvoju naše zajednice, države u kojoj živimo i hrvatsko-srpski i u hrvatsko-srpskim odnosima. Za sam kraj, gospodin Žigmanov, Hrvatski dom u Subotici, dakle, prvi je radni tjedan. Je li njegov program ispunjen? Kreće li se već od danas aktivnostima? Naravno. Treba reći da je Hrvatski dom ne samo simbolično važan bio za hrvatsku zajednicu, nego i realna potreba. Hrvati u Vojvodini su dugostoljetno domicilno stanovništvo, ali su imali status konstitutivnog naroda sve do 2022. godine u bivšoj Jugoslaviji. 2002. godine u bivšoj Jugoslaviji. Kao nova manjinska zajednica, jedan od velikih izazova za naše institucije koje smo osnivali i sa čijim uspjesima se ponosima, jeste nedostatak adekvatnog prostora. Više od 2/3 hrvatskih institucija i organizacija, napose kulturnih udruga, nema prostor za svoj rad. I bilo je sazrelo vrijeme da se ta potreba radikalno osvijesti i da uđemo u inicijativu da se napravi jedan reprezentativan prostor, prostor koji će biti funkcionalan za potrebe iz ključnih institucija i Hrvatskog nacionalnog vijeća i Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata i Novinsko izdavačku ustanovu Hrvatske riječi, kako bi mogli na kvalitetan način odgovarati i u kontekstu svojih radnih obaveza. Mi smo to sada dobili. Takve prostore ima i mađarska zajednica, takav prostor ima i slovačka zajednica. Ni na koji način se tu, kako bih rekao, ne izdvajamo. Do sada smo bili izdvojeni na način da nismo imali adekvatne prostore, da nismo imali prostore u svom vlasništvu. Na ovaj način to smo uspjeli i naravno da sa novim žarom, sa novim entuzijazmom, sa novim poletom ulazimo i u ove nove prostorije sa, kako bih rekao, starom agendom onoga što činimo, a to je predani rad na dobru pripadnika hrvatske zajednice u Republici Srbije. Hvala vam na vremenu i razgovoru za Novi dan. Hvala i vama.